Radnici i mehanizacija radili su danonoćno, a rezultat je da se čak 8 mjeseci prije roka u punom profilu otvara autocesta Pula-Umag. No Rami za to ipak ne raduje. Naporno je dosta bilo, pogotovo po ljeti, i bilo je hladnih dana, bilo je i kišnih, a pogotovo toplina. Bilo je dosta naporno. Nisam uzbuđen, nego mi je žao što je kraj svega, jer ostajemo bez posla i tako te stvari. Onda opet moramo tražiti novu firmu. No za Istrane to je svakako dobra vijest, jer dionica Kanfanar-Umag otvara se pred sam početak turističke sezone. 78 km duga dionica prepolovit će trajanje puta od Pule do Umaga. Odlično, što više to bolje. Plaćali smo i prije, most i ostale stvari. Plaćamo i u drugim zemljama, plaćat ćemo i u našoj. Ukupna cijena izgradnje punog profila bila je oko 228 milijuna eura. RTL-ova ekipa prva se proveza novo sagrađenom dionicom. Cestarina od Pule do Umaga koštat će 37, a za korisnike ENC uređaja 26 kuna. Vozači će moći koristiti i automatsku naplatu na kojoj će se osim karticama moći plaćati i gotovinom. Ugovorno je bilo predviđeno da ćemo mi to dovršiti, odnosno izvođači naši, da će to dovršiti do proljeća iduće godine, tamo negdje veljača, ožujak. No, očigledno smo podcijenili sposobnosti naših izvođača. A posao je bio vrlo opsežan. Na gradilištu je bilo angažirano cirka oko 200 strojeva, većinom kooperanata s područja Istre i 1000 radnika, s time da su napravljeni radovi u količinama 4 milijuna kubika. A s gradnjom se nastavlja. To je 46 km od Pazina do Matulji. To su ova dva objekta, Lim i Mirna. I ostaje nam još kao zadnji prioritet, ali kao ugovorna obaveza, zaustavna traka na onom dijelu gdje nismo bili ranije gradili kontinuiranu zaustavnu traku. Inače, ove se godine osim u Istri nastavlja raditi i u ostatku Hrvatske. Prema planu građenja hrvatskih autocesta predviđeni su radovi na autocesti Zagreb-Sisak i Split-Ploče, a u promet će se ukupno pustiti 34 km autoceste. Za jednu malu zemlju poput Hrvatske više no dobro.